Ministar trgovine, turizma i telekomunikacija i lider SDPS-a Rasim Ljajić najvjerovatnije će biti smijenjen sa tog mjesta, a bit će mu ponuđena funkcija predsjednika Skupštine Srbije. Ovo je između ostalog nagovijestila i šefica parlamenta Maja Gojković, kada je izjavila da možda bi ona bila dobra ministrica, a nije sigurna u to, te da Rasim Ljajić ili Ivica Dačić bi dobri bili predsjednici Skupštine, izjavila je ona. Kurir tvrdi da će mjesto predsjednika parlamenta uskoro biti ponuđeno Rasimu Ljajiću. Predviđeno je da Ljajić napusti mjesto ministra, a da se Gojkovićevoj ponudi njegova funkcija, tačnije da se rotiraju, objašnjava izvor Kurira. Međutim, Ljajić očigledno nije oduševljen tom idejom, a u izjavi za Kurir kaže da neće ni da čuje za tako nešto. Bio bi očajan predsjednik Skupštine, u ludnici bi završio poslije nedjelju dana. U ovakvom sazivu parlamenta ističe sa ovakvim psovkama, ovom atmosferom koja je tamo stvorena, ovom pljuvačinom, stvarno bi u ludnici završio, istakao je Rasim Ljajić. Rasim Ljajić smatra da Maja to odlično radi, da uopće ne karikira. Kada to kaže u ovoj atmosferi pod ovakvim okolnostima, ona se dobro drži, istakao je Rasim Ljajić.